spominje se Zorana Milanovića, kako vi objašnjavate ovu činjenicu da ipak, mislim, da mu premijer ne odgovara? Oni bi po Ustavu trebali biti zajedno su kreatori vanjske politike, ali evo, i na taj način i sam premijer krši Ustav, barem kao tamo kaže Zoran Milanović. Dobro, ajmo se malo vratiti u jednu bližu povijest, ako se sjetimo nažalost i onoga teškoga datuma kada je Rusija krenula agresiju na Ukrajinu, upravo je predsjednik Andrej Plenković zatražio zajedničku sjednicu sa predsjednikom Milanovićem kako bi Hrvatska u danas vidimo jednom najtežem globalnom pitanju koje još uvijek traje i koje ostavlja posljedice na cijeli svijet reagirala. Onda je bio muk, onda je bila tišina, onda je bila šutnja. I ne, nije ni predsjednik vlade, ni mi kao Hrvatska demokratska zajednica protiv da pače razgovora i komuniciranja sukladno i Ustavu i zakonu, ali onda kada za to postoje uvjeti. Dakle, da li se predsjednik Republike Hrvatske, Milanović, konzultirao kada je išao da vezano za agresiju Rusije na Ukrajinu? Nije. Da li je vezano za kršenje Ustava? Nije. Da li je vezano za sve drugo što je radio i za veleposlanike i tako dalje? Dakle, imamo niz aktivnosti vezano za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, vezano za vanjsku politiku Hrvatske, vezano za NATO, za Europsku uniju, za Sjedinjene Američke Države. Svi znamo njegove izjave. Dakle, posvađao nas je sa susjedima, posvađao nas je sa svima, vanjska politika nikad gora, radio sve na svoju ruku, divljački vrijeđao i onda sada kao ajmo razgovarati. Pa kad postoji s druge strane kultura, način ponašanja i ophođenja, naravno da će se razgovarati.